Dobrodošli, dragi gledatelji, u Salezijansku osnovnu školu. I ona je nekako najjedinstvenija škola, zato što ja mislim da je ona ispod crkve, a ja mislim da se to mnoge škole ne mogu priuštiti. Zato se mi svako jutro nakon kratke molitve spuštamo u našu školu koja je u podrumu, ali je ipak puna svijetla i veselih lica. Ovo su drugačiji i oni su cool. Škola trenutno broji 57 učenika u 3 razredna odjeljenja, 1., 2. i 3. A razreda. Je li tako, Sara? Da. To je zato jer mi imamo samo 3 učionice, a ovo je 1. razred. I tu su najradoznali učenici i najveće face, jer je to moj razred. Ovo je 3. razred i on je baš simpa. Kvaliteta škole je to što se individualno radi sa djecom. Znači, ujutro je najnormalnija nastava, školski program se radi kao i u svim drugim školama, a popodne se pristupa svakom djetetu ponaosob ako ima nekih možda poteškoća u učenju, problema, onda mu se lijepo pomaže. Za to su zaslužne naše učiteljice i učitelji. Učitelji u našoj školi su dobri, nježni, nisu baš jako strogi prema nama. Volio bi da djecu prvenstveno prati hrabrost, da prati ljubav prema drugome i prati vjera u bolje sutra, odnosno da i oni pokažu drugima da i današnje vrijeme mogu biti svijeti, te svojim djelima i svojim riječima učine ovaj svijet bolje. Pa bitno je u životu da moraš biti dobar, da budeš poslušan, da budeš dobar prema svim ljudima, da ne činiš zlo nikome. U školi učimo isti program kao i u drugim školama, matematika, robotika, svemirski letovi. Ali učimo isto tako kako biti pošteni građanin i dobar kršćan. Ovo je drvo milosrđa i na njemu piše što trebamo napraviti da bi učinili drugima dobro djelo. Za to dobro djelo što napravimo drugima dobijemo srce. Ovo jesam, ovo jesam, ovo baš i nisam, ovo jesam, ovo jesam, ovo baš i nisam. Ovo je moj 1. razred, oni su u krugu dobre volje i oni se kao sad moraju zagrlit ili ako se baš ne slažu dobro, onda se mogu nasmiješiti. Krug dobre volje služi da ako, na primjer, Gabriel, Rafael i Roko se baš ne druže zajedno, da se zagrle i onda možda postanu malo bolji prijatelji. Ovo tu su naše dužnosti, kao na primjer pranje zubi, pomaganje drugima. Ovdje su i naša prava, kao na primjer možemo jesti. Najbolje pravo mi je odmaranje. Ali naša škola ima nešto posebno što nemaju druge škole, a to je naš laboratorij, oratorij. Oratorij je vrijeme koje učenici 1., 2. i 3. razreda provode zajedno. Po uzoru na Don Bosco oratorij tu igramo, plešemo, pjevamo, zabavljamo se, ali i učimo. Ove godine oratorij posvećen muzejima grada Zagreba, gdje 4 dana mi ovdje u školi imamo radionice o određenom muzeju, a 5. dan taj muzej i posjetimo. To je zapravo zajedno odgoj i obrazovanje uz mnoštvo zabave. Volimo ovu školu zato što ovdje se molimo, ovdje se dokazujemo da smo vjernici u Boga. Zato svako jutro prije škole imamo jutarnju molitvu na kojoj se molimo, a i učimo biti dobri ljudi. Salezijanska škola temelji se na vrijednostima koje nam je ostavio Sveti Ivan Bosko. One su izražene u preventivnom sustavu, a on se temelji na razumu, vjeri i ljubaznosti. Don Bosco nas uči da budemo dobri prijatelji, da učimo, skačemo, trčimo i da radimo sve samo da ne griješimo. Dakle, u duhovnom pristupu dobro je to što djeca dobivaju poruku na koji način da se nose sa nekakvim životnim svojim situacijama i u jutarnjoj, recimo, molitvi dobe kratku uputu kako proći kroz taj dan. Misao današnjeg dana je kako je poslušnost temelj svih
vrednota i kreposti. Najljepša misao mi je da ako te neko upali u jedan obraz, da mu pružaš drugi. Uvijek daš drugu priliku, jer na kraju će se to isplatiti, jer će oni tebi davati druge prilike. A zašto je važno da se već sad duhovno razvijamo? Prvi cilj što sam ovdje upisala djecu nije bilo da postanu časna sestra ili svećenik. To je nešto što ih Bog poziva tijekom života i oni će to osjetiti. Ovdje mi je prvenstveno da moja djeca budu vedrog duha, da budu pošteni građani i ljudi, marljivi. Učenici Salezijanske škole ne trebaju biti ni svećenici, ni časne sestre i ova škola nije za njihov odgoj. Ova škola je otvorena svoj djeci i učitelji i osoblje pomažu da djeca otkriju svoj životni poziv. Ja sam prije htio biti svećenik, ali sad bi htio biti farmer, ali mogu bi biti i kad idem i na pjevanje, mogu bi biti i pjevač. Ako moraš ovako malo da se ovo tu vidi. Znaš, tvoj vidi. Tak. Lijepa naša domovino. Moja mama kaže da smo mi jako velik tim, naš razred, zato jer svi dijelimo svoje stvari i nikad se ne tučemo. Temeljna vrijednost Salezijanske škole je obiteljski duh. Pokušavamo napraviti takvu klimu gdje će se svako dijete osjećati kao kod svoje kuće. Klinci idu jutro u školu, jako su sretni. Dodatno zadovoljstvo se primijeti kada se popodne dođe po njih, pa onda joj, zašto si već došao? Frankini komentari su prvo ne žele nikad ići doma i ako slučajno dođem ranije po nju, kada ranije možda pobjegnu s posla ili nešto, ona doslovce plače. Znači nije bilo jednom da je plakala jer se želi igrati jer je tu lijepo i zanimljivo. A bilo je i zanimljivo, recimo, ne znam, zimus, kad su bili praznici, dakle ona nikako nije mogla dočekati kad će škola početi. No nemojte se, mi imamo iznimke koje potvrđuju pravila. Ne da mi se baš nekad ići u školu. Meni se uvijek da ići u školu, jer učim i igram se. Meni se ujutro uvijek spava, pa ne mogu ići u školu. Ima puno radosti. I zato što smo svi uvijek veseli. Imamo Za mene je radost kad učimo, za mene je radost kad se grlimo, za mene je radost igra. Smijeh je dobar za zabavljanje i za rast. I za rast. A rastemo i zbog još nečega u našoj školi. Ima ljubavi. Mislim da ima ljubavi. Pa i u svakoj školi bi trebala ljubav biti nešto, kako da to kažem, najglavnije. Tjelesnim sam pala, podrapala hlače i raskrvarila kolena. Mija nije bila jedna koja je poterala hlače po tjelesnim. Škola nema dovoljno prostora. Čak imamo nastavu i na asfaltu. Zato svi mi imamo isti san. Ja bih voljela da imamo veću dvoranu za tjelesni i da imamo strunjače, a to bi još više voljela i moja mama. Najveći trenutni izazov koji imamo i u razgovorima s roditeljima je da imamo jako veliki interes za našu školu. 60 do 70 djece godišnje ne možemo upisati jer nemamo adekvatan prostor i to je ono čime se najviše trenutno bavimo. Znači, pripremom svega što je potrebno da se preselimo u novu, veću, opremljeniju i kvalitetniju zgradu kojom ćemo moći prihvatiti svu djecu koju smo morali odbiti, a i oni koji su sada u našoj školi da imaju još bolje uvjete i još kvalitetniji, ajmo reći, odgoj i obrazovanje. Ja bih htio kada odrastem biti arhitekt ili biti tata arhitekt. Ja sam različito kako bih ja htio da izgleda naša škola. Htjeli bi novu dvoranu za tjelesnih, novu školu, više mjesta i prostora za igru, više razreda i konačno u učionicama bi htjeli više prostora i više svjetla. Sve nam to treba za nas i za naše prijatelje. Voljela bi da ima križ na vrhu, da se zna da smo mi Salezijanska škola. Dragi prijatelji, pomozite nam da ostvarimo svoj san, ali da i dalje rastemo u ljubavi, radosti i vjeri. Hvala vam što ste nas gledali. Bog!